svim kolegama ovo reći. Prva privilegija u kojoj ćete danas uživati je kava za 60 centa, tako nešto slobodno. Poslije ove presice ja idem tamo, vi odite u ovaj saborski kafić, uživajte, trošite nemilice. Može se jest neki sendviči, koliko se ja sjećam, ako još to je tako. 4 godine me ovdje nije bilo, od kad ne idem tu, dole u Saboru, smršavio sam. Fali mi ovaj Sabor, fali mi ovo mjesto. Želim doći ovdje i ne želim doći sam, jer sam čovjek ne može ništa, samo sa jakim timom možem. Možemo, okupili smo jake ljude, a ne one ljude iz platforme ne možemo. Ako imate koja pitanja, slobodno. Pa što se tiče žena, ne samo da smo skupili, nego u 11. izbornoj jedinici dijaspori i od 6 kandidata 5 su žene. Znači, žene su kod nas na prvom mjestu i evo, može to posvjedočiti gospođa Ciboci, slobodno dođite. Recite, da li je stranka Ivana Pernara otvorena za žene? Naravno, žene su uvijek dobro došle u Pernarovu stranku. To je to. To je to. Imate li još pitanja? Pozivali ste građane na društvenim mrežama da se jave ako žele biti kandidati. Točno, ako žele laku lovu bez rada. Skupili, jer bilo više prijava prva mjesta. Pa je, preko 1000 ljudi se javilo. Odabrali smo 160 kandidata na kraju, to je 146. I mislim da će ovo biti velik uspjeh, jer realno nijedan drugi političar, ovi koji vas lažu i mažu, oni vam neće reći mi ulazimo u Sabor radi svih privilegija. Mi iz stranke Ivana Pernara ne sravimo se reći istinu, a to je da nas zanima plaća od 2.500 eura, najjeftinija hrana u državi za kantinu, zastupnički imunitet, saborska mirovina i još mnoge druge privilegije poput diplomatske putovnice, ali u sve to nas zanima i opći interes. Znači, od legalizacije konoplje do toga da gospođa Ciboci ne mora cijepiti svoju djecu ako ne želi, do toga da gospođa Dorotić može reći ono što misli. Znači, mi trenutno imamo represiju društvenu i ovi ljudi koji su trenutno u Saboru su obični karijeristi. Znači, njima je politika poziv, oni ne rade politiku iz gušta, oni ne rade to zato jer vole, oni to rade kao svoj posao i mi smo došli te profesionalne uhljebe istjerati van iz ove zgrade. Što se nas tiče, niti jedan od te dvojice nema ono što bi trebao imati državnik. Rezultate njihove vladavine smo vidjeli. U doba Milanovića 500 ljudi dnevno se iseljavalo iz Hrvatske. Što je Plenković napravio da to preokrene? Ništa. Mladi su ostali vani, hrvatska djeca se rađaju van granica naše zemlje. Istovremeno nam dovoze stotine tisuća stranih radnika bez kojih nam govore da se ne može. A bez našeg naroda koji je raseljen, bez njega oni kažu da se može. Naš cilj je vratiti Hrvate u Hrvatsku i spriječiti supstituciju stanovništva koja je neizbježna ako se ovi demografski trendovi nastave. Hrvatska neće ovako izgledati kao što trenutno izgleda za 20 ili 50 godina ako ne dođe do promjene svijesti i ako nastavimo ići ovim putem kojim idemo. Teška, ja sam Lamonu dodao, još ima Minja, idemo samo jako i ako možeš reći ajmo svima. Ajmo! To je to. Imate li još pitanja? To je to. Ljudi, uživajte u saborskom kafiću. Ja idem tamo rješavati papirologiju.